ista, nova lica, scena ista, tražije sile se trude da nas ne bude. Antikristi i masoni, komunisti, ovi oni, šire sotonske fraze da nas poraze. Moj narode, moj narode. Znate što se dogodi kada vam polome kosti? Ožive vam duh. A mi gluhi, njemi, slijepi. Koji su vaši motivi danas za organizaciju ovog prosvjeda ovdje u Frankfurtu, a i drugih prosvjeda koje ćemo imati prilike vidjeti ovih dana u Njemačkoj? Pa načelno, budući nas i ovdje ima dobar broj Hrvata, žele i Hrvati iz Rhein-Main područja i okolice izraziti svoje opravdano nezadovoljstvo sa odlukom ICTY tribunala u Den Haagu i jednostavno želimo i dati jedan ventil tim osjećajima našem narodu ovdje koji osjeća ogorčenost i nakon 20 godina opet osjeća potrebu izaći na ulicu. Nemamo mehanizma, to se nažalost vodstvo ne organizira, da vi pojedinačno pismo u novinama ili pojedini skup da se kumulativno iskazuje, da oni se s jedne strane vidite gdje se sve desilo ili gdje se snažno utjecalo. Kroz to se stvara utisak kao da pojedinačni skupovi nemaju značenje. Imaju. Oni nisu presudni, oni nisu prelomni, ali oni se zajednički povezuju da se to kaže. Možda je ovaj skup danas je u tom pogledu najznačajnija poruka Njemačkoj, da se upozori Njemačku da ne prihvati da se izgubi znanje o sprečavanju genocida. Nakon Omarske shvatila sam vrijednosti života i shvatila sam da jedna od najvećih vrijednosti koju nam je Gospodin dao, to je zajedništvo sa svojim narodom. Ako ljubimo svoj narod, ljubimo i sami sebe i svoju pripadnost, jer svaki čovjek mora negdje pripadati. Ja ljubim svoj narod, iznad njega ljubim Boga, poslije mog naroda ljubim mog sina, jer moj narod je kolijevka za mog sina. Kada sam došao u Hrvatsku 1992. godine, došla sam slomljena, izgubljena, sa izbjegličkim koferom drugi puta u svom životu, jer prvi puta sam kao dijete morala napustiti moj rodni Zagreb i otići sa roditeljima. Nisu otišli daleko, otišli su u Bosnu gdje ih ne poznaju. Sanjala nisam da ću radi toga što sam rođena u Zagrebu, što sam Hrvatica, što sam završila fakultet i što sam prišla u to doba Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nažalost. Bolje bi bilo da sam kao mnogi članovi današnje te Hrvatske demokratske zajednice otišla van. To je bio pravac koji me je doveo u koncentracioni logor Omarska. Znate što se dogodi kada vam polome kosti? Ožive vam duh, imate cilj i sanjate jedan san. Sanjate kako ćete se vratiti u svoju domovinu, kako ćete vidjeti mlade junake u hrvatskim uniformama, a prije toga ste slušali kako je ranjavana ta domovina 1991. godine, kako je ubijana, kako je tranširana, ali kako je našla snage dati otpora. 1995. godine otvarala sam u svom uredu u Zagrebu sa predsjednicom austrijske sekcije Šampanjac, konačno je moja domovina obranjena u svojim granicama. Niti slutila nisam da ću 2011. godine na jednom od prvih skupova, prosvjednih skupova, protiv presude, odnosno osude ljudi koji su meni predstavljali moj logoraški san, moje osloboditelje, hrvatske junake protiv Ante Gotovine,
i generala Markača, generala Prajka i svih ostalih generala suđenih, presuđenih ili na jedan način oslobođenih, ali ostavljeni sa teretom neke krivnje u zraku, da ću danas prosvjedovati radi tog stava te iste svjetske politike i radi stava suda za koji sam se 92., 93., 94. cijelim svojim bićem borila da se osnuje. Uzmimo u ruke sudbinu i sreću, moj narode, moj narode. Ako nas i nema puno, došlo nas je dosta, ipak Hrvatska vojska. glavno je da su se ljudi pokazali, da su ljudi izišli na ulicu i da pokazuju svoje mišljenje o presudi, o događajima, da su svjesni da postoje tendence, protuhrvatske tendencije i da postoji i zakon i da treba istaknuti svoje nezadovoljstvo. Pa evo, sigurno kao jedan od organizatora ovdje, kao i svi mi koji smo radili tu, mogu reći da smo razočarani odazivom hrvatskog naroda. Ovo je danas na Remeru, evo zadnjih dana, poslije presude generalu Gotovini i Markaču, svi su pričali o njima, a danas svi skupa što smo mogli najmanje učiniti je za njih da dođemo ovdje i da im damo podršku. U dalekoj zemlji okolo, pa je svojoj vjernoj tugi od zidine grada bijeloga. Ej, ljube moja, moga oka vilo, idu dani, ode godina. Ej, da uza me nije tvoje tilo i da su me braća izdala. Sude mi zato što svoje volim, volim najviše što sam branio moje najdraže. Sude mi, dušmani moja ljube, ali ne znaju da je istina voda duboka. Ej, djeco mila, vidite grane moje, poslušajte što vam govori. Ej, ko ne ljubi i ne čuva svoje, Božjeg lica neće vidjeti. Sude mi, zato što svoje volim, volim najviše što sam branio moje najdraže. Sude